Srdačan pozdrav, poštovani gledatelji. Ruski književnik Dostojevski na jednom mjestu piše da je u godinama svog robovanja u Sibiru od literature sa sobom imao samo Novi Zavjet, da ga je čuvao pod jastukom i svakog dana iz njega čitao. O njemu razmišljao, naučio ga na pamet. U njemu je nalazio utjehu i pomoć. Za taj isti tekst Mahatma Gandhi kaže da ima takvu snagu da bi mogao zapaliti čitav svijet, ali da kršćani toga uopće nisu svjesni, da ga ne poštuju dovoljno. Novi Zavjet je centralni tekst zapadne kulture. On stoji na samom izvoru naše duhovnosti, umjetnosti, književnosti, filozofije, mentaliteta, a središnja osoba tog Novog Zavjeta je Isus Krist, po kome čak i najgorljiviji ateisti računaju vrijeme. A pojmove poput Kana Galilejska, Zrno Gorušice ili Udovići Novčić i kontekst u kojem se oni spominju poznaje svaki desetogodišnji prvopričesnik na zapadu, ali i većina agnostika, rastafarijanaca ili pripadnika crkve letećeg špageti čudovišta. To je dio naše zajedničke baštine. Međutim, kako čitamo Novi Zavjet? Shvaćamo li ga doslovno ili simbolički? Je li nam važnije ono što je pisac konkretno htio reći ili ono što nama osobno taj tekst govori? Je li nam kao kršćanima uopće dužnost dobroga poznavati, njegov sadržaj, autore, književne vrste, pa čak i vrijeme i okolnosti nastanka? Ili je važno oblikovati svoj život prema njegovim uputama, a samo čitanje možemo zanemariti? Naš današnji gost je pročelnik katedre Svetog pisma Novog Zavjeta na KBF u Splitu, don Marinko Vidović. Tekst nije samo prenos nekakve informacije, prenos nekakvog znanja, spoznaje, nego je tekst uvijek prenos određenog iskustva. Iskustva onoga koji piše. A ući u tuđe iskustvo, koliko se god taj služio i riječima koje su nama srodne, koje su nama bliske, uvijek je problematično. Jer u živoj komunikaciji to je lako. U živoj komunikaciji čovjek sluša nekoga pa kaže ne razumijem te, daj molim te pojasni mi to. U komunikaciji pisanoj toga nema. Onaj koji je pisao, on je napisao što je htio. Tvoje je da otkrivaš služeći se i gramatikom, i riječnikom, i semantikom, i poznavanjem geografije, i poznavanjem kulture, mentaliteta, dakle, višeslojni pristup, služeći se svime tome, ulaziš u ono što bi pisac htio komunicirati. Bez toga ne možemo pristupiti tekstu. Ne pristupamo ni jednom tekstu, a posebice ovom tekstu koji ima posebne nakane i posebnu poruku koju želi prenijeti. Jer tekst Novog Zavjeta nije prvenstveno na umu da prenese opis određenih događanja, biografiju Isusovu. Nigdje nećemo naći biografiju Isusa, niti je možemo stvoriti. Možemo samo naći iskustvo tog Isusa i to iskustvo koje se bazira na jednom temeljnom, nakon što je on sve prošao, nakon što je prošao i muku i smrt, nakon što je iskušeno u njegovo uskrsnuće, e onda se retrospektivno promatra i sjećanjem i onim što se o njemu pričalo u predaji, promatra se kakav je bio, što je radio, što je govorio, što je činio. Razumljivo, sada sa ovim novim iskustvom, sve to prije što je pričano, drugim svjetlom se osvjetljuje i drugačije se vidi. Na taj način nastaje pisamski tekst. I ko ne zna ovaj proces i ko pristupa tom tekstu samo kao ideju određenog autora, on će uglavnom promašiti poruku teksta. Današnjem čovjeku tekst vrlo malo znači. Današnji čovjek je čovjek vizure, video, medija. Prema tome, njemu čućemo često, slika govori više od 100 riječi. Slika ne govori ništa bez riječi. Slika govori jedan segment stvarnosti koji je vidljiv oku. Međutim, što taj segment znači bez same riječi, on ne znači ništa. On znači sve i ne znači ništa. Prema tome, sama ta ideja slika govori koja okupira današnjeg čovjeka, jer on misli da se sve može slikom prenijeti. Slikom se prenosi samo, recimo tako, događajnost. Ali smisao i značenje te događajnosti se slikom prenijeti ne može. Mora pristupiti riječ da bi uočila smisao u događaju, da bi taj smisao komunicirala. Prema tome, sama ta kultura današnjice je podcjenjivačka prema svim tekstovima. Pa je onda podcjenjivačka i prema tekstu Novog Zavjeta. Osim toga, postoji jedna druga prepreka koja je nastala negdje 18. stoljećem sa prosvjetiteljstvom, koja je sve svela na raciju i onda glavna preokupacija čovjeku je što je tu racionalno shvatljivo, što izlazi izvan okvira razuma, ono što je izvan okvira razuma to trebamo odbaciti, ono što možemo razumom razumjeti to trebamo prihvatiti ili pozitivistički prihvaćamo samo ono što možemo verificirati, što možemo recimo tako eksperimentalno verificirati ili onih naših pet osjetilja može to provjeriti. Takav pristup stvarnosti automatski podcjenjuje ovaj tekst. Automatski ga izbacuje jer je temeljno pitanje je li se to dogodilo tako. Međutim, što se dogodilo i onome što vidimo sada da se događa, što se dogodilo, ovisi o tome kako tko doživljava, kako to o njemu priča, kako
vidi poruku tog događaja, eto to se dogodilo. Prema tome, kad čovjek shvati ovo da tekst nije prvenstveno prenos fakticiteta, povijesnog fakticiteta, nego razumijevanja smisla tog povijesnog fakticiteta, onda može pristupiti drukčije i svetopisamski tekst im je tada ih sigurno neće podcjenjivati. Pojedine scene u Evanđelju, one su moguće. One su moguće da su se doista tako i dogodile. Međutim, ta je događajnost gotovo, neću reći nebitna, ali svakako drugotna. Ako evanđelist Ivan stavlja Isusa na Jakovljev zdenac, da bi se na Jakovljevu zdencu susreo sa Samarijankom i prije toga nas upućuje da Isus krećući se sa sjevera iz Galileje prema Jeruzalemu nužno morao proći kroz Samariju, nije morao nužno proći. Imao je druge putove da zaobiđe Samariju, međutim on svjesno ga vodi kroz Samariju jer želi prikazati taj susret kršćanske poruke sa Samarijancima. Samarijanci su bili jedan dio židovstva, ali nisu bili ortodoksni. Njih su židovi smatrali neortodoksnima. Prema tome, on svjesno dovodi Isusa na Jakovljev zdenac, on svjesno dovodi tu Samarijanku, pazi, u podne dolazi uzeti vode. Možemo mi sad spekulirati zbog čega žena dolazi u podne uzimati vodu. Možemo spekulirati. Ali evanđelist svjesno kreira kad nema nigdje nikoga. Želi je dovesti u neposredan dodir upravo s Isusom, kao pojedinac s pojedincem. Prema tome, je li se to tako dogodilo? Je li Isus putovao i bio na Jakovljevu zdencu? To je sad gotovo za poruku koju nam evanđelist želi predočiti, to je gotovo nebitno. Prema tome, tražiti u tome je li se to tako i dogodilo. Važno mi je ovo, to je bilo moguće. To se moglo dogoditi. Mogao se Isus naći na Jakovljevu zdencu, mogla je Samarijanka doći u podne, mogli su učenici upravo u tom momentu otići u grad kupovati hranu, pa se poslije vratiti. Sve to moguće. Ali ovo moguće i da li se tako dogodilo, ne znam što mijenja na poruci. Ne znam što mijenja na poruci. Na poruci ne mijenja ništa. Zašto imamo 4 evanđelja? Zašto ne jedno? Ili recimo 10? Je li evanđelist, primjerice Marko, napisao cijelo evanđelje od početka do kraja i predao ga nama i mi ga danas čitamo takvog, nepromijenjenog, ili je nešto drugo u pitanju? Tko je i kada odlučio što će postati dio Biblije, a što neće? I po kojem ključu? Danas za nešto što se lako mijenja kažemo, pa to se može mijenjati, nije Sveto pismo. No, je li uvijek bilo tako? Mi danas imamo 4 kanonska evanđelja. Dakle, evanđelja koje je crkva priznala kao službene, normativne spise. Spise koji su normativni za naše vjerovanje i za naše djelovanje. Međutim, osim ovih 4 kanonska evanđelja, postoji čitavi niz drugih evanđelja koje crkva nije prihvatila kao normativne, takozvane apokrifna evanđelja. I u njima mi možemo naći korisne podatke. Međutim, koliko želimo oslanjati na nešto svoju vjeru, onda su nam to ova 4 kanonska evanđelja. Zašto su baš 4? Teško je odgovoriti na to pitanje zašto je broj 4. Ali je vrlo važno da ih ima više, da nije samo jedno. Što to znači? Taj događaj Isus, iskustvo Isusa, ne može biti opisano samo od jednog čovjeka. Ne može se doživjeti samo jednim iskustvom. Mora biti višestruko iskustvo da bismo mogli razumjeti. Prema tome, ovdje nas sama pismo uči da je crkva uvijek bila otvorena pluralnosti. Ne jednom vidu stvarnosti, nego više različitih vidova stvarnosti. Tko čita sinoptike, prva tri evanđelja, Mateja, Marka i Luku, i prijeđe na Ivana, vidi da je to sasvim drugi svijet. Čak će postaviti pitanje je li evanđelje Ivanu uopće evanđelje. Nema uopće oznaka onoga što imaju sinoptici. Ali i ono je evanđelje, što je bit svakog evanđelja? Ono ima određenu schemu. Ta schema je zapravo kerigmatska, ono kako se o Isusu govorilo u navještaju. U tom navještaju ulazilo su nekoliko elemenata i svako evanđelje mora sadržavati ove elemente. A to je djelovanje Ivana kao priprava, Isusov dolazak u Galileju i početak javnog djelovanja, javno djelovanje izvođeno riječima i djelima i zatim muka, smrt i na kraju uskrsnuće. I svako evanđelje se smješta u ovaj okvir. Prema tome, samo 4 evanđelja nas upućuju na to da crkva je shvatila da o Isusu se ne može govoriti na jedinstven način. Ono što želi istaknuti Marko, ne ističe Matej. Ono što želi Matej, ne ističe Luka. Svaki od njih ima svoju vizuru. Postojali su uvijek pokušaji da se od ova 4 napravi jedno. To takozvano 5. evanđelje. Već je negdje oko 170. godine Tacijan pokušao napraviti od 4 evanđelja jedno evanđelje. Napisao je djelo Dia Tesaron. Iz 4 razumijeva se jedno. To znači ono što ima u Marka zadržati, ono što ima u Mateja, a nema u Marka dodati iz Mateja u Marka. Ono što ima, dakle,
preklapati raštavanje, međutim to nikad ne uspijeva, niti treba to činiti, niti se može to uspjeti. Kada govorimo o evanđeljima, onda mi obično svako evanđelje vežemo uz neko ime i smatramo da je to ime autor tog teksta. To je krivo. Evanđelja su anonimni spisi. Za razliku od recimo Pavlovi poslanica, koji su, jedan dio su prave Pavlove poslanice, jedan dio su pseudonimni spisi. Pisan u ime Pavla, nije ih Pavao napisao. Evanđelist nijedan ne ističe sebe kao pisa i ni u jednom evanđelju ne možete naći ja sam ta i taj to i to napisao. Evanđelja su pripisana tek u drugom stoljeću pojedinim autorima i to vodeći se logikom da dva evanđelja potječu izravno od apostola, a dva evanđelja potječu od onih koji su bili apostolski učenici. Ivanovo i Matejevo bi poticalo od apostola, a Markovo i Lukino bi poticalo od onih koji su bili apostolski učenici. Marko učenik Petra, a Luka učenik Pavla. Prema tome, već ova vizija nam kaže da za evanđelja nisu bitni pojedinci autori. Premda je na koncu konca ipak jedan jedini autor složio evanđelje. Međutim, to slaganje je prošlo različite prepravke, ispravke, redakcije, dok je došlo do onog konačnog oblika koji mi imamo danas. U tom poslu djelovala je i crkva sa svojim vjerovanjima. Tako da evanđelist koji je slagao tekst, on je vodio računa o onima kojima i za koje taj tekst slaže. Da vidi što oni vjeruju, u čemu je njihova vjera u krizi, što treba u njihovoj vjeri pročistiti i na taj način je slagao. Prema tome, ne mogu ja reći da je crkva nadodavala. Jer zapravo evanđelja nastaju u crkvi, u zajednici vjere. Najprije nastaje zajednica vjere koja čuva spomen na Isusa. I u toj zajednici vjere koja čuva spomen, polako s vremenom nastaje potreba da se o tom Isusu govori, priča, propovijeda, navješta, da se u ime njega druge pridobiva i tad nastaju evanđelja. Ona su u cjelini kreacija crkve. Često u hrvatskom jeziku koristimo riječ prispodoba, usporedba i razne druge riječi koje označavaju slikovite govore. Međutim, ono što nalazimo u evanđeljima, ne bih rekao da se radi ni o prispodobama, ni o usporedbama, jer evanđelist jasno zna naznačiti kad se radi o usporedbi, kad o prispodobi, ali ovo što mi obično nazivamo prispodoba, on koristi jednu riječ koja je, bilo bi je dobro pohrvatiti, to je parabola. A parabola znači parabalo, baciti skupa. Što bacam skupa? Dvije stvarnosti koje na prvi mah izgledaju nepomirljive, a zapravo na kraju će biti pomirljive. Glavni zadatak parabole je da na zaobilazan način dovede slušatelja do prihvaćanja nekakve vizije ili nekakve poruke, što izravnim načinom on nikada ne bi prihvatio. Prema tome, ja idem upravo paraboličnim putem, zaobilazno da postižem isti rezultat koji ne mogu izravno postići. Uzmite primjer. Tipičan primjer parabole nalazimo već u Starom Zavjetu. Kad prorok Natan dolazi Davidu i želi Davida upozoriti na ono što je učinio, a znamo što je David učinio, uzeo ženu Urije Hetita za svoju ženu, a Uriju je poslao u smrt. I da bi Natan to Davidu prenio, mora na zaobilazan način pokazati Davidu što je učinio. Jer da mu je izravno rekao Davide ti si to i to učinio, David bi ga vjerojatno poslao u smrt. Međutim, on zaobilazno čini, pa mu priča priču, pripovijeda mu. Bio neki čovjek koji ima ovcu i tako dalje. I tek kad je David na kraju te priče reagirao i zaključio živoga mi Jahve, taj čovjek je zaslužio smrt, e onda mu Natan kaže, Davide, ti si taj čovjek. Prema tome, na zaobilazan način ga je doveo do uviđanja, do uvjerenja. Tako se ne može postupati. Izravnim putem ne bi to postigao. Isus često koristi parabole da nas na zaobilazan način dovede u logiku Kraljevstva Nebeskoga. Jer Kraljevstvo Nebesko ili Božja vladavina u ovom svijetu ne ponaša se po pravilima naše nekakve logike ili naše silogističke logike, nego se ponaša često po pravilima koji su nama na prvi mah neshvatljivi i neprihvatljivi i onda nam je potrebno zaobilaznim putem dovesti nas da prihvatimo tu logiku. Jer ako ta logika vrijedi u tome što ste vi ispripovijedali, onda ta logika može vrijediti i u ovome što niste ispripovijedali. Ako ta logika vrijedi u svijetu, zašto ne bi mogla vrijediti u Kraljevstvu Božijemu? A ovdje kad iznosimo parabolu kao nekakvo događanje u svijetu, u njoj je uvijek prisutno određeni element paradoksa. Jer na prvi mah taj paradoks mi ne uočavamo kad se radi o paraboli, ali on je prisutan. Kaže, koji to čovjek neće ostaviti 99 ovaca i poći u potragu za jednom? A ja pitam, a koji to čovjek hoće? Jer to je paradoks parabole. Ali na prvi mah mi taj paradoks ne uočavamo. Ali kad prihvatimo
da ima ljudi, pastira, koji će 99 ovaca, sad ne pitamo je li on ostavio 99 ovaca negdje u zaštićenom prostoru ili ih je ostavio u otvorenom prostoru. To je pitanje zaobilazno, mislim, ne igra ulogu paraboli. A kad ja preskočim ovo pitanje, je li ih ostavio, shvaćam, pa postoje i takvi pastiri koji će zbog jedne ovce žrtvati puno toga, tad mogu shvatiti ovu logiku do koje Isus želi dovesti. A ta je logika da Otac Nebeski tako postupa. Njemu je vrijedna svaka ovca. Prema tome, on će ostaviti 99 koje su uz njega. Vjerojatno, samim time što su uz njega, one su zaštićene. A ova jedna koja je odlutala, on ide u potragu za jednom. I kad čovjek reagira, aha, to je moguće, parabola je uspjela. Parabola je jedan način pristupa koji je sličan vicu. Vic iznosi stvarnost na malo karikaturalan način. I ako nema karikature u vicu, neće biti vica. I vicu nije zadatak da ja pratim logiku njegovu, nego da me dovede do smijeha. Kad je me doveo do smijeha, automatski je vic postigao svoj učinak. Pa makar 100 puta slušao isti vic, uvijek će me dovesti do smijeha. Ista stvar je i kod parabole. Ona želi dovesti do ove reakcije, do ovog uvjerenja. Kad te dovela do tog uvjerenja, ona je uspjela bez obzira na svu logiku ili i logiku ili alogičnost koja je prisutna u njoj. Ali dovela me do određene reakcije i na temelju te reakcije ja sada mogu shvatiti Bog tako postupa. Bog kad pristupa povijesti, onda postupa upravo ovako nekakvom logikom koja nije baš na prvi mah čovjeku prihvatljiva, ali koja je ipak u ovom svijetu, u određenim segmentima svijeta uočljiva. Mogu je zaobilaznim putem usvojiti. To je cilj paraboliste. Čitanje poslanice svetog Pavla apostola kome? Korinčanima recimo. Kolika je uloga svetog Pavla u širenju kršćanstva? Bi li ono uopće postojalo u ovom obimu da on nije išao na svoja putovanja i pisao pisma zajednicama, ova koja mi danas čitamo? Je li Pavao uopće napisao sve poslanice koje mu se pripisuju? I zašto su one uopće važne nama danas, zar im nije istekao rok trajanja? Osim Pavlovih i drugih tekstova u Novom Zavjetu, nalazimo i knjigu Otkrivenja ili Apokalipsu. Čuli ste za nju, to je ona knjiga koju ste pokušali pročitati. Kako njoj pristupiti? Kako tumačiti neke ključne simbole? Je li je možda uopće bolje ne čitati, ne zamarati se time, nego se moliti Bogu i pusti to? Prve spise, kršćanske spise, to su Pavlovi spisi. Uzmimo, u razdoblju od 50. 51. do 57. nastalo je 7 Pavlovih autentičnih poslanica. I to su prvi spisi. Prema tome, mi često idemo, kad govorimo o Isusu, najprije na evanđelja. Sva su evanđelja kasnija od Pavlovih spisa, barem 20, ako ne i više godina. Prema tome, prvi koji je razumio i koji je prihvatio poruku o Kristovoj smrti i uskrsnuću kao spasiteljskom događaju ili kao eskatološkom događaju kojem je Bog konačno sebe objavio, to je bio Pavao. Taj Pavao koji je bio odrastao u židovskom svijetu, koji je razumijevao čitave židovske tokove i misli i religioznosti, on je ispravno mogao doživjeti i ovo što se dogodilo u Isusu Kristu. Evanđelist, odnosno pisac djela apostolskih Luka, on nam to donosi u tri prikaza kako je Pavao doživio nekakvo obraćenje u navodnicima. Zapravo, Pavao doživio iskustvo objave. Očitovao mu je Bog, kako on kaže u poslanici Galaćanima, očitovao mu je svoga sina. I ta njegovo opredeljenje za tog sina u kojem je on prepoznao i Mesiju i Sina Božijega, stvorit će njegove poslanice koji su vrlo konkretni spisi, koji odgovaraju na vrlo konkretne probleme pojedinih zajednica koje on priveo vjeri u Krista. Prema tome, bez tog njegovog djelovanja i bez ovog njegovog pisanog komuniciranja sa zajednicama, mnogi elementi kršćanstva u smislu teologije, produbljivanja, razumijevanja onoga što Bog čini u Isusu, ostali bi nama nepoznati. U tom smislu neki autori čak tvrde Pavao je utemeljitelj kršćanstva. To je malo pretjerano. Kao da Isus nije utemeljio kršćanstvo, kao da Isus nije izvor kršćanstva. Ima tu malo istine. Pavao je utemeljio kršćanstvo pod vidom teologije, pod vidom razmišljanja o događaju Isus. Međutim, Isus je onaj koji je izvor kršćanstva. I Pavao, barem na nekoliko mjesta u svojim poslanicama, izravno se poziva na predaju. Predajem vam ono što sam i primio. Ne dakle što sam ja iskusio, ne ono što sam ja domislio, nego što sam čuo pripovijedati o Isusu od drugih. I to nam je vrlo važno da bismo rekli nije Pavao utemeljio, nego se Pavao oslonio na ono što se već pripovijedalo o Isusu, što se navještalo o Isusu, što se živjelo o Isusu. On je to usvajao, ali je sve to dubinom svoga iskustva preformulirao, transformirao, teološki izrekao, što evanđelisti nisu. Oni su narativni pripovjedači koji u pripovijedanju iznose teologiju, a Pavao je pravi pravcati teolog. Njemu se približava Ivan. Ivan želi
Ivan je nekakva spona između Pavla i sinoptika, u smislu Ivan ima i pripovijedanja kao sinoptici, ali Ivan je daleko dublji u ronjenju u teološku istinu, upravo onako kako je Pavao ronio u teološku istinu. Ima jedan autor koji kaže, Pavao me naučio razmišljati. Ili, Pavao mi je dao slobodu da i u kršćanstvu mogu slobodno razmišljati o Isusu Kristu. I tu je važnost i veličina Pavla. Nije bez veze knjiga Otkrivenja stavljena kao zadnja kanonska knjiga. Zašto? Jer tu doista ulazimo u završnicu. Proslavljeni Krist je kod Oca, taj proslavljeni Krist nije odvojen od ovoga što se događa dole u svijetu, u crkvi. On vodi ta događanja u svijetu, u crkvi i u svjetlu te završnice mi razumijevamo ova događanja ovdje dole. A da bismo povezali završnicu koju čovjek samo može predviđati, zamišljati i povezati je sa ovim sadašnjosti, nužno se služimo simboličkim rječnikom. Tu nema iskaza iz našeg običnog iskustva. Tu nam simbolika dobro dolazi. Tako da je simbolika i trubalja, i pečata, i zmaja, i žene, sve je to simbolika. Ovisno o tome kako pristupamo toj simbolici, ima različito značenje. Trublja je uvijek znak prisutnosti Božjeg suda. Kad zastrubi truba, onda će se Bog popeti na svoj tron i sudit će svijet. Dakle, kad spomene truba, vodi računa o tome čovječa da te čeka sud Božji. Pečati, to je nešto zatvoreno, skriveno, čovjeku ne može nikad doći sam do toga. A on ima 7 pečata, knjiga ima, on otvara svi 7 pečata. Drugim riječima, on nam otkriva smisao povijesti, jer povijest je kao takva zapečaćena, nerazumljiva. Ona vodi nečemu, a mi ne znamo čemu, ali on otvara taj smisao, svojim uskrsnućem otvara smisao u čemu povijest u cjelini vodi. To su pečati. Recimo, borba između žene i zmaja, to je trajno borba između dobra i zla, sukob dobra i zla. Ovaj tekst može biti tumačen kristološki, mariološki, eklezijološki, zavisno kako ga tumačiš. Međutim, simbolika je tu vrlo jaka i otvorena. Imaš na jednoj strani dobro i na jednoj strani zlo koje se trajno dobro suprotstavlja. Nije dualistička, premda apokalipsa naginje dualizmu, dijeli stvarnost na dobro i zlo. I sukob između dobra i zla, s tim da apokalipsa uvijek kaže dobro na koncu pobjeđuje. Zlo će biti poraženo. Kad bi trebao u Novom Zavjetu izabrati neki ulomak ili citat koji mu je posebno važan, Sveti Augustin bi možda izabrao misao Bog je ljubav. Papa Franjo bi vjerojatno izabrao prispodobu o milosrdnom Samarijancu ili milosrdnom Senegalcu. Netko s posebnim materijalnim apetitima bi možda izabrao parabolu o skrivenom blagu, a svakako bi se i neki viđeniji političar našao u ulomku o prvim sjedalima u sinagogama i pročeljima na gozbama. Profesor Vidović podijelio je s nama svoj pogled na važnost nekih svetopisamskih tekstova. Kad bismo išli gledati pismo kao cjelinu, moram reći kao cjelina me se doimljuje. Prateći od starog do kraja Novog Zavjeta, vidiš jedan plan, vidiš jedan naum koji se polako u povijesti probija na površinu. Taj naum, iza njega netko stoji svojom voljom, svojom mišlju i nama često je nedokučiv, nama često vodi krivudavim putovima ili čak paradoksalnim putovima, ali na kraju, s kraja vidiš da taj naum ima, da taj naum stoji u povijesti. I ta, u tom smislu, kao cjelina, frapira čovjeka. Druga stvar, u pojedinim epizodama, zavisno o tome koju epizodu ili koju književnu vrstu promatram, čovjek može biti zadivljen. Ako promatraš parabole, recimo, kao književnu vrstu, onda čovjek ostaje zadivljen sa onom parabolom koju neki nazivaju biser evanđelja, a to je o milosrdnom ocu, ili neki nazivaju o izgubljenom sinu, rasipnom sinu. A to je parabola o milosrdnom ocu. Očevo postupanje prema onome koji svojom voljom, svojom slobodom napušta, odlazi u tuđinu i na koncu dolazi k sebi da bi se vratio ocu, otac ga široke ruke prima. Pa to frapira čovjeka. Nešto takvo u povijesti teško ćemo naći. I to očekujemo samo od Boga. Očekujemo od njega da nas on objeručke primi, unatoč tome što smo mi tokom povijesti lutali i bježali od njega. To čovjeka mijenja. To je recimo među parabolama. Ako ću ići naći nekakav narativni tekst koji pripovijeda nešto iz Isusova života, meni je doista značajno na tekst Isusa u hramu. Za mene osobno. Isus koji ne može trpjeti da se od kuće oca njegova pravi špilja razbojnička. Da se tu sve pretvara u trgovinu, u komercijalizaciju, pa čak uzima bič i kaže ajmo, napustajte. Dakle, narativni prikaz koliko je Isus držao do mjesta u kojem prebiva Bog. A na koncu, mjesto u kojem prebiva Bog je čovjek. Koliko Isus drži do čovjeka. Za čovjeka je spreman sve dati. Na koncu daje sam život za sebe. Recimo, to je jedan od narativnih tekstova. Teško je izdvajati pojedine elemente. Svaki ima svoju vrijednost. Kad ga ispravno shvatiš, kad ga ispravno kontekstualiziraš, svaki ti donosi drukčije iskustvo stvarnosti,
A iz iskustva se onda čovjek i mijenja. Mijenja svoj način ponašanja, svoja viđenja, mijenja svoj život. A to je cilj svakog svetopisamskog teksta. Promijeniti ljudski život i uskladiti ga sa izvornim Božjim naumom. A mi često o njemu govorimo, čovjek je slika Božja. Čovjek je predstavnik Boga u ovom svijetu. I koliko je u suradnji s Bogom, ima budućnost. Koliko nije s Bogom, kakva mu je budućnost, neću nagađati. Rez. Za kraj nam ostaje pitanje, odakle Novom Zavjetu, kao i Bibliji u cjelini, tolika moć da mijenja čovjekov život i usmjerava ga najvećem mogućem dobru, Bogu, te da oblikuje čitave civilizacije kroz stoljeća i tisućljeća? Što se to krije u tom tekstu i kako to da govori jednako snažno baki Mari iz Otočica, kao i sveučilišnom profesoru s KBF-a u Splitu? Čini se da je od rasprave koju metodu koristimo u tumačenju biblijskog teksta puno važnije odgovoriti na konkretno Isusovo pitanje ljubiš li me? U neznancu, susjedu, čovjeku u potrebi, u neprijatelju. Drugim riječima, bez obzira pristupali mi tekstu doslovno ili simbolički, poznavali njegov nastanak i razvoj ili ne, čitali ga na izvornom jeziku ili preko slika iz dječje slikovnice, ostaje nam puno važnije pitanje, je li nas taj tekst dotaknuo i promijenio? To je njegova funkcija. Ili se samo skrivamo u teoriji jer lakše je baviti se tekstom nego promijeniti život. U Evanđelju po Mateju imamo odlomak koji nosi naslov Rasprava o postu. Kao da nam želi poručiti da je o nekim stvarima lakše raspravljati nego i živjeti. I danas ljudi često raspravljaju o potrebi tjelovježbe, o potrebi da se stvari promijene nabolje ili da se nešto napravi, a izraz tribalo bi kod nas je gotovo postao način života. Možda bi tribali manje raspravljati, a više djelovati. U kontekstu naše teme, možda je vrijeme da prestanemo teoretizirati o Novom Zavjetu i pokušamo živjeti onako kako nas uči. Srdačan pozdrav!